ja Domina Ančić. Učenica smo 8. B razreda osnovne škole Lučanci iz Splita. Ovim videom predstavljamo našu školsku zadrugu, čija je voditeljica Nataša Stipicić-Ilić, koja je profesorica likovnog i voditeljica likovno-estetske sekcije. Učenička zadruga Lučac osnovana je 2008. godine, te sastoji se od 4 sekcije: likovno-estetska sekcija, maslinarsko-svečarska sekcija, domaćinstvo te sekcija za izradu rukotvorina. Osnovna škola Lučac ima status ekoškole, te zadruga svojim aktivnostima doprinosi njegovom očuvanju. Tijekom školske godine sudjelujemo u raznim humanitarnim akcijama, kao što su akcije A Di Si Ti, koja je zajedno s udrugom Most, iz humanitarna izložba Lučki šušur, suradnja s udrugom Lijepa naša s projektom za manje smeća. Učenička zadruga Lučac redovito postiže zapaljene rezultate na likovnim natjecanjima i sudjelovali smo još i na državnoj smokvi. A ima toga i još. Ja ću vam sada pokazati kako izgleda proces pravljenja našeg splitskog magneta. Ovdje su svi potrebni materijali. To su tušani boj ili obični crni tuš koji ću ja danas koristiti. Zatim kis, karton bilo kakvog oblika, aluminijska folija, salvete, ljepilo, škarice i magnet. Prvi korak je da aluminijsku foliju izrežemo na 2 komada. Ja sam ovu aluminijsku foliju već izrezala na 2 manja komada, koji je jedan iste veličine kao karton, a drugi za 1 cm veći. Onda olovkom ćemo crtati po aluminijskoj foliji kako bi stvorili udubljenja i ispućenja. Ona se s druge strane jako dobro pokazuju i vide. Nakon toga uzet ćemo tuš i kiskom ga premazati preko ispućenja. Pazite da ne napravite nered. Sada, ovaj bi se tuš trebao sušiti, a pošto će to uzeti neko vrijeme, ja ovdje imam već gotov proizvod s tušem. On izgleda ovako. Njega treba uglancati sa papirom. Tako se bolje vidu udubljenja i ispućenja. Nakon toga, karton na koji sam prethodno stavila ljepilo ću zalijepiti na stražnju stranu aluminijske folije. Nakon toga, škaricama ću izrezati kutove aluminijske folije. Da bi se lakše obložio karton. Nakon toga ćete uzeti ponovo ljepilo i magnet zalijepiti na ovu stranu kartona. To otprilike izgleda ovako, a ovdje je bolji gotov proizvod. Vaš magnet može biti različitog oblika, boje i veličine i zapakiran u ovakvu eko ambalažu, spreman je za putovanje kao suvenir.